Hvala lijepa predsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovani državni tajniče, ravnatelju sa zamjenikom. Trenutno važeći Zakon o naseljima u primjeni je od 88. godine, dakle riječ je o zakonu koji se primjenjuje pune 33 godine u neizmijenjenom obliku. Rijetki su tako dugovječni zakoni u našem pravnom prostoru koji su bili u primjeni bez izmjena dugi niz godina isključivo jer su bili kvalitetno izrađeni po pravilima struke. Mi smo u Republici Hrvatskoj skloni višekratno mijenjati zakone onako kako pušu politički vjetrovi, bez prethodne procjene učinka propisa i bez promišljanja da li bismo u svrhu koju želimo postići mogli postići i nekim drugim putem bez promjene zakonskog teksta. Rijetko kada se posluša i prijedlog oporbe, ma koliko bio kvalitetan, jer već samim prihvaćanjem oporbenog prijedloga ili nalijepimo etiketu žetončića ili nesposobnost predlagatelja da sam predloži kvalitetan zakon. Ali danas imamo pred sobom konačni prijedlog zakona o naseljima za koji neki tvrdi da se radi o čisto tehničkom zakonu. Ja se ne bih složila s tim tvrdnjama jer se zakonom predlaže regulirati granica područja naselja, određivanje imena naselja, ulica i trgova, označavanje imena naselja, ulica i trgova te obilježavanje zgrada kućnim brojevima. Tko god je bio zastupnik u Gradskoj skupštini Grada Zagreba 2017. godine, a ima ih među zastupnicama i u ovom sazivu Sabora, zna da rasprava oko preimenovanja Trga maršala Tita u Trg Republike Hrvatske nije bila nimalo tehničke prirode, jer je svima bilo jasno da je pokojni gradonačelnik Bandić trampio ostanak na vlasti za promjenu naziva Trga maršala Tita. Tako da duboko u noć nismo raspravljali o tehničkim problemima zamjene ploče s nazivom Trga maršala Tita, fontu slova njenoj boji novim nazivom Trga Republike Hrvatske, nego sam i tada u raspravi isticala politički aspekt promjene naziva toga trga. I tada sam isticala da se zapravo micanjem imena Trga maršala Tita željelo iz kolektivne svijesti izbrisati sjećanje na vojskovođu, državnika, političara koji je u antifašističkoj borbi u Drugom svjetskom ratu Hrvatsku doveo u klub pobjednika. Pristupnica u taj klub platila se krvlju tisuća antifašističkih boraca. Danas, kao nikad, mislim da je svima jasno koliko je tada trebalo državničke hrabrosti Staljinu reći ne. Miroslav Krleža rekao je o njemu u ratu protiv Hitlera goloruk, pa uspjeti Staljinu reći ne, održati se. Tuđman o Titu je rekao bio komunist, marksist, ali je bio veoma pragmatičan političar i želio ostvariti ravnopravnost hrvatskog naroda u sklopu Jugoslavije, a želio isto tako da i ta Jugoslavija, njegova socijalistička Jugoslavija, bude ravnopravna u odnosu na Sovjetski savez, odnosno na Staljina. Kao i u ovom konačnom prijedlogu zakona o naseljima, prema članku 7 stavku 1, ime naselja, ulica i trga određuje se odlukom predstavničkog tijela jedinice lokalne samouprave po prethodno pribavljenom mišljenju vijeća mjesnog odbora, odnosno drugog oblika mjesne samouprave koji se nalazi na području na kojem se određuje ili mijenja ime naselja, ulice ili trga. Međutim, mišljenje vijeća gradske četvrti ili vijeća mjesnog odbora, odnosno drugog oblika mjesne samouprave, ne obvezuje predstavničko tijelo. Naime, Ministarstvo uprave se i u slučaju navedenog trga očitovalo da iako je na sjednici vijeća gradske četvrti Donji grad i sjednici mjesnog odbora Mimara doneseno negativno mišljenje o preimenovanju Trga maršala Tita, pribavljeno mišljenje građana ne obvezuje gradsku skupštinu koja, imajući i druge činjenice i okolnosti u vidu, može odlučiti drugačije od iskazanog mišljenja građana po prethodnom pitanju. Koje su to druge činjenice i okolnosti nije rečeno. Dakle, prema članku 6 stavku 6 ovog konačnog prijedloga zakona, naselje, ulice, trg može imati ime po općim zemljopisnim pojmovima, toponimima, biljnim i životinjskim vrstama, zanimanjima, po imenima osoba i organizacijama koje su dale značajan doprinos društvenom, kulturnom, političkom i znanstvenom razvoju, po imenima drugih naselja, gradova i država, po povijesnim događajima, pokretima i datumima koji su vezani uz povijesne događaje i drugo, a u imenu ulice mogu imati i brojčane oznake. Pitanje je jesmo li mi u ovoj sabornici, na primjer, suglasni oko imena osoba i organizacija koje su dale značajan doprinos društvenom, kulturnom, političkom i znanstvenom razvoju. Osobito kad je riječ o političkom razvoju, dakako da nismo suglasni, kao što nismo bili ni tada u Gradskoj skupštini 2017. godine.
I onda nam se kao arbitar nudi Povjerenstvo Vlade RH za standardizaciju geografskih imena. Jer prema članku 7 stavku 3 imena naselja, ulica, trgova moraju biti usklađena sa prethodno pribavljenim mišljenjem Povjerenstva Vlade RH za standardizaciju geografskih imena. Najmanje je ovdje sporna standardizacija geografskih imena jer će se oko toga stručnjaci iz povjerenstva lako suglasiti, ali oko imena osoba koje su dali doprinos političkom razvoju očito neće. Tu će sigurno biti mišljenja kao kod Pitije proročice iz Delfa. Ibis red ibis, nunkam per ibis in bello, znači ići ćeš, vratiti se nećeš, poginuti u ratu. Sve ovisi gdje ćeš staviti zarez. Dakle, Povjerenstvo Vlade RH za standardizaciju geografskih imena nije tu da bude arbitar oko političkih prijepora. Međutim, ovaj konačni prijedlog zakona ne rješava pitanje, na primjer, kad bi građani s područja Trešnjevke htjeli preimenovati šetalište Jurija Gagarina koji vodi u zgradu Ministarstva hrvatskih branitelja do Trešnjevačkog placa. Nisam sigurna da u ovom naletu gnjeva prema svemu ruskom nekome neće pasti na pameti ta luda ideja. Baš me zanima kako bi mišljenje bilo vladinog povjerenstva i njegovo obrazloženje. Dakle, ovaj konačni prijedlog zakona je tehnički korektan, ali ako smo imali 33 godine zakon koji nismo mijenjali o naseljima, koji je očito dobro funkcionirao, možda bi trebalo u novom zakonu dati i malo nekih smjernica, nekih osnova da se u slučaju prijepora donositelji odluka imaju zašto uhvatiti. Ovako, ovo je tehnički korektan zakon, a u spornim situacijama nema smjernica u zakonu niti pravog arbitra koji bi temeljem tih smjernica donio odluku. Tako ćemo ovaj tehnički korektan zakon ostaviti u provedbu tijelu državne uprave nadležno za geodetske i katastarske poslove, odnosno državnoj geodetskoj upravi, koji će raditi po sistemu ne bi se mi htjeli mešati dok se stvari ne raščiste. Mi ćemo u predstavničkim tijelima oko svjetonazorskih i političkih prijepora i onako imati međusobno granatiranje. I dalje će biti čekićem po tabli koja nekome nije po volji. Prekršene odredbe odnose se samo na vlasnika ili upravitelja zgrade za nepostavljanje pločica s kućnim brojem. Građani će i dalje voditi dugotrajne bitke ukoliko budu željeli promjenu granica područja naselja, dok njihov zahtjev ne prođe sve instance, kao što je bio to slučaj sa građanima Podbrežja kad su htjeli pripojiti naselju sa Siget iz naselja Sveta Klara u Zagrebu. Ovaj zakon ne nudi brže procedure za promjenu područja naselja, a trebao bi. Zar u 33 godine nismo vidjeli gdje zapinje u pojedinim fazama postupka? I opet će se u pravilu građani plaćati promjene dokumenata zbog promjene adresa radi nepotrebnog mijenjanja naziva ulica i trgova. Tko će reći kada je nepotrebno, a kada potrebno mijenjati naziv ulice ili trga? To ovaj zakon nije riješio. Možda i bolje, jer bi ova rasprava bila dugo u noć. Hvala lijepa.